25. ožujka datum je prema aktualnim najavama kada će Osijek znati je li zaslužio svoju titulu Europske prijestolnice kulture 2020. Do tada je još dosta vremena, ali i posla pred timom koji radi na dobivanju te prestižne titule. Jedna od aktivnosti bilo je današnje predstavljanje programa kojeg je prošle godine odradio grad Plzeň. Glavna poruka Osijeku bila je da moramo istaknuti svoje posebnosti i ne dopustiti da naša kandidatura izgleda kao da je primjenjiva na bilo koji drugi grad. Ako je to dobitna kombinacija, nadovezao se zamjenik gradonačelnika Vladimir Ham, onda možemo biti sigurni u pobjedu, jer upravo na taj način je dokumentacija i odrađena. Istaknute su činjenice da smo multikulturalan i multikonfesionalan grad, da imamo jaku kreativnu industriju, najizraženiju kroz IT sektor, te da smo urbano središte pretežito ruralne regije. Nacionalni donacijski program pod nazivom Više za zajednicu zače 2013. tvrtka Lidl Hrvatska nastavila je u 2016. u Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji. Na prijedlog samih zaposlenika ove tvrtke iz određene zajednice potom se doniraju sredstva za rad neprofitnih organizacija, udruga i drugih institucija od javnog značaja kojima je to potrebno. Ovog puta na svečanosti u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku donacije u robi i uslugama vrijedne po 5000 kuna dobilo je 15 udruga, organizacija i društva s ovog područja. Akciju je popratila i Osječka gradska uprava, konkretno zamjenik gradonačelnika Vladimir Ham, pozdravljajući svaki doprinos razvoju gradskog i šireg područja. Uprava za upravljanje EU fondom za ruralni razvoj, EU i međunarodnu suradnju Ministarstva poljoprivrede te Agencija za plaćanje o poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju organiziraju cjelogodišnju informativnu kampanju u sklopu koje obilaze sve krajeve Hrvatske. Jedna takva radionica održana je u Đakovu na kojoj su predstavljene mjere 10, 11 i 13 programa ruralnog razvoja RH za razdoblje od 2014. do 2020. Mjera 10 podrazumijeva poljoprivredu, okoliš i klimatske promjene, mjera 11 ekološki uzgoj, a mjera 13 plaćanja područjima s prirodnim ograničenjima ili ostalim posebnim ograničenjima. Ukupna vrijednost sve tri navedene agrookolišne mjere iznosi 100 milijuna eura. 20. veljače 1916. u Slavonskom Brodu rođena je jedna od najvećih balerina svih vremena. Iako je vrlo rano zbog političkih stavova bila primorana napustiti Hrvatsku, Mija Čorak Slavenska napravila je zapaženu međunarodnu karijeru, prvo u Parizu, a potom i u Sjedinjenim Američkim Državama. Nastupila je u svjetski poznato Metropolitanu, nuđene su joj uloge u hollywoodskim blockbusterima, a o njoj je 2014. u SAD-u snimljen i Emmy-em nagrađeni dokumentarac Mija – A Dancer's Journey. Iako se Slavensku, koja je preminula 2002. u Hrvatskoj, malo spominje, svoju sugrađanku nisu zaboravili Brođani koji povodom 100-godišnjice rođenja zajedno s Osječkom umjetničkom akademijom organiziraju više nego bogat program koji će se 19. i 20. veljače održati u Osijeku i Slavonskom Brodu. U dvorani Prosvjetno-kulturnog centra Mađara održana je završnica 24. prvenstva Osijeka u badmintonu. Na prvenstvu je nastupilo 20 natjecatelja, a najuspješniji je očekivano bio Goran Humel, osvojivši naslove u sve tri kategorije. U pojedinačnoj konkurenciji Humel je stigao do svog 10. naslova prvaka nakon pobjede nad Brunom Bartom rezultatom 2-0 po setovima, 21:18 i 21:15. U ženskoj konkurenciji naslov prvakinje osvojila Roberta David, pobjedivši u finalu Jasenku Augustinović 2-0. U konkurenciji muških parova Humel i Winkler obranili su naslov pobjedom nad parom Bart Weber 2:1. Humel je treći naslov osvojio u igri mješovitih parova s Monikom Kolak nakon pobjede nad parom Filip Ban Ivana Barešić 2-0. Sutra će biti promjenjivo do pretežno oblačno uz mjestimičnu kišu. Sunčanih će razdoblja biti uglavnom u prvom dijelu dana i to ponajprije u istočnoj Slavoniji, gdje se kiša očekuje tek popodne i krajem dana. U većini kopnenih predjela bit će slabog do umjerenog jugoistočnog i južnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između -2 i 2 Celzijeva stupnja, a najviše dnevne temperature u većini će kopnenih predjela biti do 8 Celzijevih stupnjeva, dok će u Slavoniji biti moguće i do 12 Celzijevih stupnjeva.